zapošljavanje i sa plaćama radnicima u privatnom sektoru, 800.000 ljudi sačuvalo svoje poslove, svoje egzistencije, 120.000 kompanija je ostalo na nogama u vremenu COVID-a i tu je ministar Aladrović i sustav Hrvatskog zavoda za zapošljavanje, naravno su ljudi članovi vlade, osobito ekonomskog tima, dao svoj doprinos. Ćorić, naravno, i kao profesor sa ekonomskog fakulteta, čovjek koji je u mojoj vladi prvo i drugo je obavljao različite dužnosti, bio je dakle i ministar rada na početku, kasnije ministar gospodarstva i energetike, bavio se praktički najvažnijim temama koja su bila izrazito važna od zaštite okoliša, klimatskih promjena, vodnog gospodarstva, općenito malog i srednjeg poduzetništva, gospodarstva, europskih fondova, ravnomjernog razvoja, dao je zaista veliki doprinos i općenito u političkom smislu, tako da mi je drago da su takvi ljudi bili dio tima i da su odradili odličan posao. Što se tiče Ćorića, njemu slijede neki novi poslovni izazovi, to je, recimo to tako, naš dogovor koji traje zadnjih otprilike 7-8 mjeseci, a sada je došao trenutak da se taj dogovor realizira. Što se tiče Miloševića i Aladrovića, koji su opterećeni ovom situacijom koja se tiče aktivnosti državnog odvjetništva u pogledu ovog slučaja koji je javnosti poznat. Mi smo još u onu subotu, kada je bio slučaj sa ministrom Horvatom, dogovorili su njihovi mandati na raspolaganju i da ćemo sukladno dogovoru procijeniti kada je trenutak primjeren da oni napuste vladu, kako bi njima bilo lakše, kako i ne bi opterećivali općenito gledajući imidž vlade u ovim okolnostima. Međutim, ukoliko se pokaže da se njima ne dokaže krivnja ili ako oni pokažu u tom procesu svoju nevinost, njihova vrata ove vlade su im otvorena i vjerujem da će oni, kao što su davali doprinos do sada, možda biti u mogućnosti to činiti ponovo i u budućnosti. Što se tiče novih članova vlade, već je u javnosti to naravno iscurilo, kao što uvijek iscuri, tri su osobe, nije bilo nikakvih obrata, dakle svo troje znaju više od 20 dana da će postati članovi vlade, jer smo te dogovore postigli znatno ranije, postigli smo ih praktički odmah nakon onog sastanka HDZ-a u Karlovcu i na taj način smo dogovorili sve, ali smo čekali da prođu i blagdani i da se riješi ovo pitanje sa sindikatima i vjerujem da će i Janja Šimbraga, koja je trenutno saborska zastupnica koja je zamijenila Borisa Miloševića kada je on postao potpredsjednik vlade, sada preuzeti dužnost potpredsjednice vlade, a da će Marin Piletić, dosadašnji gradonačelnik Novske, dva puta izabran 2017. i 2021. ranije dožupan Sisačko-moslavačke županije, raditi posao ministra rada i mirovinskog sustava i socijalne politike, a naravno da će Davor Filipović, koji je također kao i Ćorić profesor na ekonomskom fakultetu, biti jako dobar u ulozi novog ministra gospodarstva, energetike i zaštite okoliša. Ono što je važno za politike, riječ je zaista ne novoj generaciji, oni su jako mladi, dakle, Piletić je 83. godište, Filipović 84. gospođa Šifreda 87. Mislim da je sada čak 6. članova vlade rođeno u 80. godinama, to govori o tome da idemo u jedan trend političkog poglađivanja vlade i sutra je dinamika već dogovorena. Najprije smo na odboru za ustav u 8:30, gospođa Šimbraga, prijedlog za iskazivanje povjerenja, u 9 zajednički sastanak odbora za gospodarstvo, odbora za okoliš.